Ako tvoje dijete nema koncentracije za učenje, pa najlakše rješenje ti je vjerovatno pod nosom. Bok, ja sam Dino Benedetti i u zadnjih 5 godina pomogao sam skoro 4000 djece da uče bolje, brže i lakše uz pomoć metoda koje nas nažalost ne uče u školama. Nedavno sam držao radionicu na kojoj radimo baš napredne tehnike koncentracije i na početku sam pitao djecu koji je njima najveći problem, najveća distrakcija koja ih svaki dan muči kod učenja. Znaš koji je odgovor? Mobitel. Dakle, iako djeca znaju da im je mobitel najveći problem, ili bar misle da je, svejedno sjedaju za knjigu uz mobitel na stolu. I naravno, čim sam ih pitao za rješenja, svi su se sjetili pametnih rješenja. I ugasi tonove, ostavi mobitel u ladici, ostavi mobitel kod mame, tate. Sve je to super, ali ako tvoje dijete to zna, a ne radi, pa nema baš pomaka. Jel tako? Zato najjednostavnije rješenje koje ti je vjerovatno pod nosom, sjedni sa svojim djetetom, napišite sve što misli da ga dekoncentrira u učenju i pobrinite se da idući put kad sjedne za knjigu riješi te distrakcije. Ako neće samo, onda ti tu moraš kao roditelj iskoristiti svoj autoritet. Zaprati za još savjeta.